Dame i gospodo, danas sam uputila zahtjev Državnom inspektoratu i Agenciji za zaštitu tržišnog natjecanja da mi dostave izvješća o provedenim nadzorima nad vodećim trgovačkim lancima u Hrvatskoj. Naime, razina cijena u trgovačkim lancima neobjašnjivo je i neprihvatljivo visoka, dok su istovremeno plaće zaposlenika u trgovini bezobrazno i neopravdano niske. Uvjeti rada zaposlenika su pak izrazito loši, počevši od neplaćenih prekovremenih sati do šikaniranja na radnom mjestu. Za loše uvjete rada i nered na tržištu odgovorni su Državni inspektorat i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Više puta sam iznosila primjer Lidla u Samoboru i Lidla na slovenskoj strani granice, nekoliko kilometara udaljenom, u kojemu zaposlenik u Sloveniji ima znatno višu plaću, dok su cijene u slovenskom Lidlu niže. Kako je to moguće? Uzrok tog neprirodnog stanja, koje je izrazito loše za hrvatske građane, jest u poremećenom i nefunkcionirajućem tržištu i kartelskom udruživanju, te u nedjelovanju državnih institucija. Državni inspektorat, kao što znamo, nadležan je za inspekcijski nadzor u segmentu radnih prava, trgovine i zaštite potrošača. Kada bi inspektorat radio svoj posao, trgovački lanci bi poštivali zakone, radnici u trgovini bi imali pristojne plaće, kao i uredne uvjete rada. Kada bi porezna uprava radila po zakonu, onda bi trgovački lanci prikazivali stvarnu dobit, te ne bi istu izvlačili kroz različite fiktivne kanale. Kada bi Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja radila sukladno zakonu, onda bi trgovački lanci djelovali po tržišnim načelima, ne bi se međusobno dogovarali, a potrošači bi bili zaštićeni, jer bi u sektoru trgovine vladala zdrava konkurencija. Kada bi agencija provodila zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi, onda ne bi primjerice jaja bila apsurdno skupa. Upravo u vrijeme Uskrsa naši su građani izloženi otimačini trgovaca i proizvođača koji umjetno drže visoke cijene jaja, a istovremeno primaju subvencije od poreznih obveznika. Javili su mi se i zaposlenici Konzumove internet trgovine, koji mi pišu da radnici u skladištu zarađuju 580 eura, a radnici koji dostavljaju na kućne adrese 680 eura. Navedene plaće za tako mukotrpan posao slobodno se mogu nazvati robovlasničkima, jer one zaista vrijeđaju ljudsko dostojanstvo i ponižavaju te ljude koji stvaraju istinske vrijednosti. Da blokada pravnog poretka i neredu društva razvijaju i stvaraju ozbiljne društvene poremećaje, vidjeli smo upravo jučer na konferenciji za medije bivšeg vlasnika Konzuma Ivice Todorića. Todorićev nastup može se okarakterizirati kao nesuvisao i neuravnotežen. Kako bi se primjenjivali zakoni kao u Njemačkoj i Češkoj, kada bi zaista takvi uvjeti bili u Hrvatskoj, onda Todorić ne bi održavao konferencije za medije, već bi bio u istražnom zatvoru. Ali zbog blokiranog i u dobrom dijelu korumpiranog pravosuđa, gospodin Todorić se ruga pravnom poretku. Paralelni i nestvarni svijet u kojemu živi Todorić oslikava i njegova izjava kako on uopće nema veliko bogatstvo, nego ima samo dvorac vrijedan 50 milijuna eura. Znači, Todorić se žali na loše imovinsko stanje jer ima dvorac od 50 milijuna eura, a radnik u Konzumu nije u mogućnosti svoje djeci kupiti uskrsne pisanice. Jasno treba naglasiti da radnik Konzuma ima nisku plaću upravo zbog Todorića, Plenkovića, Martine Dalić i Pavla Vujnovca, koji, razarajući sustav i blokirajući institucije, generiraju siromaštvo i nepravdu. Isto tako, svjedočimo kako Todorićev nasljednik po protupravnoj društvenoj moći, Pavao Vujnovac, čije vrijednosti prepoznajemo po činjenici da onako usput u džepu šverca ogrlicu vrijednu pola milijuna eura, na očigled cjelokupne javnosti izvlači najvrijednije nekretnine iz Konzuma na izrazito sumnjiv način. Fortenova je prodala atraktivni shopping centar u Zagrebu Vujnovčevom poslovnom partneru, a poznavatelji nekretninske branše mu upozoravaju kako je cijena za koju je prodana ta nekretnina dvostruko pa i trostruko niža od one koja se mogla postići na tržištu. Ovdje treba posebno naglasiti kako je Vujnovčevu poziciju da može rasprodavati nekretnine Konzuma omogućio Andrej Plenković, jer je protivno europskim normama dopustio da Vujnovac s 29% udjela u Fortenovi ima ovlasti kao da ima 51%. Sve navedeno jest
i to naglašavam, ilegalno i protivno hrvatskim zakonima, ali i europskim normama. Upravo iz tih razloga zahtijevam od Državnog inspektorata i Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja cjelokupnu dokumentaciju što te institucije rade, s obzirom na to da maloprodajne cijene u trgovini za hrvatske potrošače, kao i mizerne plaće radnika u trgovini, jesu izravne posljedice nerada Državnog inspektorata i Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja. Hrvatski građani plaćaju i vladu i različita državna tijela, kao što su navedene dvije institucije, koja su dužna djelovati po zakonu i raditi za te građane. Jasno poručujem odgovornima da neprovođenje zakona jest kršenje zakona i s velikom vjerojatnošću i počinjenje kaznenog djela. Jer za pretpostaviti je kako netko iz tih institucija ima osobnu korist osigurati da te institucije ne rade po zakonu, a to jest korupcija. Svim raspoloživim demokratskim sredstvima inzistirat ću na uvođenju reda u ovom segmentu. Prvi korak u tom uvođenju reda jest utvrđivanje što su Državni inspektorat i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja do sada poduzimali ili propuštali poduzeti naspram trgovačkih lanaca. Jer nesporno je da je trenutačno stanje u trgovini neprihvatljivo i za kupce i za zaposlenike trgovačkih lanaca. Zaposlenici u trgovini u Hrvatskoj nisu roblje, već vrijedni ljudi, a današnje plaće jesu uvredljivo niske i nepravedne. I zaposlenik u trgovini se sustavno zlostavlja. Hrvatska je članica Europske unije, a temeljna europska vrijednost jest ispravna primjena zakona. Zaposlenici u trgovini imaju pravo na dostojanstvene uvjete rada i pristojne plaće, te na zaštitu zakona o radu. Bez zaposlenika nema ni uspješnih trgovačkih lanaca, a državne institucije moraju skrbiti za uređeno tržište i poštivanje zakona.